Europske prvake u futsalu studente veleučilišta VERN danas je primio gradonačelnik Zagreba Milan Bandić. Na sastanku je govora bilo o zagrebačkom studentskom sportu koji iz godine u godinu bilježi sve bolje rezultate na međunarodnoj sceni. Također dogovorena su, kako ističe dekan VERN-a Vlatko Cvrtila, ulaganja u sportske objekte. Kako bi mogli i dalje služiti na radost prije svega studentsku, ali naravno i grada Zagreba, s obzirom da studenti koji koriste te sportske objekte ostvaruju izuzetno dobre rezultate na razini Republike Hrvatske, ali i u Europi, kao što se vidi na primjeru veleučilišta VERN. Ovo je treća medalja futsal ekipe VERN-a, no prva zlatna. Kapetan Davor Kanjuh. Pokazali smo tamo da smo najbolji trenutno, trenirali smo dugo i naporno, za to nije ovo projekt koji traje godinu dana, ovo je trajalo između 4 i 5 godina i sad je napokon to sve došlo na naplatu. Europski prvaci u futsalu sudjelovat će i na europskim sveučilišnim igrama koje će se održati sljedeće godine u Zagrebu